Ćao. Dakle, da se vratimo malo u igru nakon malo dužeg perioda nesnimanja. Dakle, imamo ovdje dva primjera. Naš zadatak će biti da izračunamo snagu na otporniku R. Dakle, ovdje da izračunamo snagu. I imamo da izračunamo u drugom također snagu. Ono što vidite po čemu se razlikuje crtež jeste da u ovom slučaju imamo ovdje naponski generator, a ovdje imamo strujni generator. I naravno ono što je famozno, što nam treba od svega da počnemo uvijek isto, jeste Ohmov zakon od kojeg sve kreće. I bez njega ne bi ovo ništa bilo isto, ali tako? Dakle, radimo prvo ovaj primjer gdje imamo naponski generator. I radimo sljedeći, primjenjujemo Ohmov zakon. Ohmov zakon nam je, u ovom slučaju, pošto imamo napon, imamo napon i imamo otpor. Dakle, struja koja ide kroz otpor, u smjeru kazaljke na satu, pa će nam I biti jednako, u ovom slučaju E kroz R. Znači, računamo struju da bismo izračunali snagu. Znači, ne možemo to bez struje. To nam je jednako 9 kroz 12. Mislim, ovo je pravi školski primjer, da se razumijemo, nije težak, a čisto da se podsjetimo nekih stvari. Dalje, 9 i 12 možemo da skratimo, pa da imamo 3 četvrtine ampera, pošto je to jedinica za struju. Dalje, što treba da uradimo? Treba da izračunamo snagu. Znamo da je snaga I na kvadrat puta R. Imamo 3 četvrtine na kvadrat puta 12. P nam je jednako. 3 na kvadrat nam je 9, 4 na kvadrat nam je 16, puta 12. Možemo 12 i 16 da skratimo sa 4, ovdje nam je 3, ovdje nam je 4. I dobijemo da nam je 9 puta 3 kroz 4. I imamo 27 četvrtina. Možemo tako da ostavimo snagu u vatima. A možemo I da... Pošto ne može 7, može 6 puta, može da bude da je to 6,75 vati. Dakle, to je rješenje ovog dijela zadatka. Drugi dio zadatka, mi već imamo struju koja je data ovdje u polu. Dakle, ta struja koja ide kroz ovaj, ide I ovamo. Dakle, imamo da je struje 2 ampera. I ovdje treba da izračunamo, za razliku od ovog gdje smo računali struju, ovdje računamo napon. Napon na otporniku u R nam je jednako I puta R. I smo rekli da nam je 2 ampera puta 12 ohma I tu nam je 24 volta. Okay. Drugi dio jeste da računamo snagu. Formula za snagu za otpor je u slučaju ista. P je jednako I na kvadrat puta R. To nam je jednako, mislim koristit ćemo da se manje zbunjujemo. Struje na kvadrat 2 na kvadrat puta 12. Imamo 4 puta 12, a to nam je 48 vati. Okay. I to bi nam bio taj primjer zadatka. Mislim, nije ništa komplikovano, samo da vidite razliku kada imate naponski generator I kada imate strujni generator. Toliko, ćao!